Počelo je. Gospoda u odjelima su se nabrijala i počela su da vam obećavaju brda i doline. Brda i doline koje svakako neće da ispune, a na vama je, dragi moji, kome ćete da date svoje povjerenje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli. Moje ime je Asim Rendal, a mi idemo ono naše. Počela su lijepljenja na bandere, počeli su birbordi, počela su obećavanja brda i dolina, pričanja bajki, pričanja basni, pjevanja pjesama, dijeljenja paketića, dijeljenja para, dijeljenja poruka, dijeljenja poziva, samo kako bi se došlo na vlast. Pred nama se nalaze izbori. Politička kampanja je oficijalno, odnosno službeno počela, a na vama je, dragi moji, da iskinete s vlasti. Znate kako živite, znate da krpate s kraja s krajem, da nemate para, da ste dovedeni na rub egzistencije i treba biti budala i retardirani ponovno dat povjerenje istom. Najveći Hrvati, Hrvatine, Ustaše, najveći Srbi, Srbende, Četnici, najveći Bošnjaci, Balije su izašle na izbore, započele političku kampanju sa ciljem, samo sa jednim ciljem, ciljem sjedanja u neku funkcijsku fotelju, sa ciljem osiguravanja 4 godine svog života, a ako ostvare taj cilj, sa ciljem osiguravanja svojih narednih 10 generacija. Na vama je, dragi moji, da li ćete im dati vlast, na vama je, dragi moji, da li ćete im dati svoj glas. Ako ste svjesni i ako znate kako živite i ako znate da nemate novca i krpate kraj s krajem, preživljavate, jedva živite kao džukele, onda zapitajte sami sebe kome da date glas, istražite im DNA, istražite im krvna zrnca, otiđite na internet, istražite sve jedno ime koje vidite, znači da je se kandidiralo, da je na listi, kako bi znali da li se radi o osobi od povjerenja. Ako to ne uradite, opet ćete izabrati iste stare Indijance, Indijance koji su vas, dragi moji, doveli na prosjački štap. Eto ga, dragi moji, što se mene tiče i što se tiče ovog videa, to bilo to. Naravno, koji svaki put ako vam se video svidio, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, stisnite to preplace dugme i do idućeg gledanja i vidim vas.